Evo nas u Renault Adri na Škurinjama. Stigli smo ovdje jer smo čuli po gradu se priča da se ovdje događaju jako zanimljive stvari. Boris Kobar, voditelj prodaje u Renault Adri. Što se to ovdje novoga može vidjeti? Evo, kao što vidite, stojimo kraj novoga Clio. Počinju dani otvorenih vrata 27. do 28.9. od 8 ujutro do 8 na večer. Otvoreni smo cijeli dan. Prezentiramo novi Clio i svi vlasnici, trenutni vlasnici Clio imaju mogućnost da pregledaju svoje vozilo za samo 1 kunu. To je glavni naglasak na ovoj akciji. Moći će probati novo Clio i velike benefite prilikom financiranja. Nudimo povećanje vrijednosti prilikom otkupa i prilikom kupnje novog Clio. I to na sljedeći način. Clio 1, čak i Clio 1 ćemo otkupiti i daćemo 1000 kuna više. Vaš Clio ćemo uvećati cijenu za 2000 kuna. Vlasnicima Clio 3 dajemo ponudu od 3000 kuna uvećanja i onim zadnjim, znači novim vozilima Clio 4, znači prethodni Clio, ćemo dati čak 4000 kuna. Napominjem da to vrijedi isključivo i samo u našem autocentru Adria PA na Škurinjama. Evo, ovo je vaš bon. Znači, iskoristite ga do kraja 10. mjeseca. Mi smo se ipak odmah odlučili. Francuska tehnologija, riječka boja, to je to.